poštovana gospodo, prije svega želim pozdraviti na ovoj 22. obljetnici obilježavanja pogibije Antuna Mladina, njegovu obitelj, brata, familiju i normalno njegovu majku koja nažalost nije mogla doći u crkvu. Prije svega, evo, to se dogodilo na današnji dan i ovo moram reći na kraju, zahvaljujem se vama svima i pogotovo djeci koji su dali vremena da dođu na ovu 22. obljetnicu. Ovim činom ćemo završiti obilježavanje i otvaranje spomen obilježja na prostoru općine Rakovica. Evo, stoga pozivam sina Josipa i netjake da možemo otkriti ovo spomen obilježje. Možete vi na svoje mjesto. Možemo pustiti himnu. Hvala obitelji, pozivam načelnika općine Rakovica da učini.
pozivam predstavnike Kvidre Saborsko i općine Saborsko. Hvala. Pozivam učenike i ravnateljicu škole, neka zapale svijeće. Evo želim da... Hvala vam lijepo. Evo, ovim činom smo završili ovu ceremoniju polaganja, pogotovo bratu poginuloga Ante. Neka nam se obrati sa par riječi, ne radi nas, možda više radi te djece koja je naša budućnost, da nešto zapamte od svega toga. Pa evo, ja Ivicu molim da kaže par riječi. Ja se zahvaljujem svim vama što ste došli. Stari svi već u prilike znaju, ja isto nisam bio tog trenutka na mjestu pa se to desilo, bio sam tamo iza brda, gore ovdje. Oni su se povlačili, sela nas su napali gore iz Bradića i mi smo imali tamo nekakve akcije u Močilima dole. Naša grupa, pokojni brati, oni su bili ovdje u selu prilikom pucanja njihovih bova i ne znam kako se zvale već te. Oni su se povlačili, on je malo ostao iz ove kuće i kad je povlačio se kroz ovo ovdje preko ovog brda, tu je bila jedna šljiva, sad nje tu nema. On se povlačio ako rubom ovog dijela i praga je puknula u šljivu i onaj dio od granate kako je udarilo šljivu, njega se okupilo ga je geleri od te granate. Ma dobro, vi ne morate slušati same događaje, jer djeci to treba samo znati da morate poštivati, znati zbog čega i kako se to desilo, da bi danas znali vi prenesti, mi stariji to vjerojatno znamo, živimo u državi tako kakva je, pa vama bi to bilo možda najbitnije prenesiti. Ne mogu, ja sad tu sam ja malo emocije, pa ne mogu ja to sve ispričati. Uglavnom, desilo se tako, nažalost, kako se desilo i nije to samo moj brat, ima tu drugi kojima trebamo biti zahvalni što smo uopće živi, što živimo ovako kako je. A bit će bolje, ne morate se s tim opterećivati, vi mi stariji ćemo to nositi u sebi. Biti tako je bilo i želim, nažalost, tih koji su nosili sve i sve manje i tako. Evo toliko, nemam ja tu sad previše govorancija i priča. Hvala bratu, evo mislim da je nema ni potrebe. Dovoljno je znati da mi jednostavno koji smo sve to prošli, ne samo mi branitelji, nego i naše obitelji, naši civili koji su isto imali križni put kao što smo mi imali. Mi ne smijemo zaboraviti ovaj našu povijest, ali isto ne smijemo tako ni zaboraviti budućnost i upravo zato zovemo mlade. Naraštaje neka prenose i neka znaju gdje su stratišta naših vojnika. Evo, ja ću samo toliko nadovezati za brata mlađu i pozivam načelnika općine, nek se on obrati sa par riječi.